Dobrodošli u još jedan video na RAM kanalu. Prije svega da se zahvalim na gledanju i da zamolim one koji to još nisu radili da se pretplate na kanal. Danas ćemo pokazati nešto drugačiji video od dosadašnjih videa na našem kanalu. Kao što je danas i drugačije vrijeme, svi znamo da u svijetu vlada pandemija koronavirusa. Isto tako znamo da nedostaju osnovna sredstva za zaštitu od koronavirusa, prije svega nedostaju zaštitne maske za lica. I za one koji nisu uspjeli da se obezbijede sa istim, danas ćemo pokazati kako da na jedan jednostavan način napravi zaštitnu masku za lice. Da li to od dječjih vlažnih maramica, da li od maramica, papirnih maramica. Znači koristiti se sa onim sa čime raspolažete. Ako koristimo baby vlažne maramice, onda ćemo prije svega maramice izvaditi i osušiti fenom. Znači uzet ćemo fen i osušiti je. Pošto smo osušili dvije vlažne maramice, sada ćemo ih pripremiti za pravljenje maske. Ja ću koristiti obostranu ljepljivu traku.